Didi Rijeka 0-6 pobjeda u Kupu Hrvatske. Tomislav je debitirao se za prvu ekipu Rijeke i postigao odmah prvijenac. Kako su dojmovi s terena? Igrali ste ovako po dosta teškom vremenu. Pa da, sigurno zaslužena pobjeda. Ja, došli smo tu pokazati da smo profesionalci, da nećemo sigurno ništa prepustiti slučaju. Pobjeda je ispala laka, ali evo, vremenski uvjeti isto nisu bili bajni, teren isto. Ali na kraju krajeva niko se nije ozlijedio, prošli smo dalje i to je po meni najvažnije. I ovo za tebe je osobna satisfakcija, prošao si ipak dvije teške ozljede u karijeri. Pa je, naravno, nakon dvije ozljede, dva pada, vratiš se ponovo i zabiješ gol u službenoj utakmici, igra za Rijeku, vratiti svim ljudima koji su bili uz mene u Rijeci, u klubu. Naravno, zahvala i trener svima koji su mi pružili priliku da ponovo pokažem da mogu i to je to, sretan sam, naravno. Za navijače koji ne znaju, ti si jedan dio karijere proveo u Dilju. Je, da, 6 mjeseci kao mlađi uzrast i posude su tu bile neke klinci pa smo tu igrali, tako da 6 mjeseci sam tu bio. Da li te se sjećaju kako su te dočekali? Pa evo, neki jesu djeca sad tu dresove traže, to ali dobro. Najvažnije da si svima ostao u dobrom sjećanju i to je to. To mislim da je sad kratak odmor i onda kreće ludi niz prvenstvo, Europska liga. Da, sad imamo jedan zaslušeni odmor, imali smo jedno i psihičko i fizičko pražnjenje veliko i sad ćemo svi ići kući, malo napuniti baterije s obitelji i vraćamo se u Rijeku, kao što ste rekli, da zgusnu raspored i idemo pokušati najbolje što možemo, svaku utakmicu jednu za drugom i to je to. Puno hvala, čestitke na pobjedi i na pogodku. Hvala vama. Ajde, dajmo dres. Hvala ti najljepša.